Kupovina školskih udžbenika roditeljima je veliki financijski izdatak, osobito ako imaju dvoje ili više djece. Razmjena ili kupnja rabljenih udžbenika mnogima je spas za kućni budžet. Uštediti se može znatno ispred Velikogoričkog tržnog centra, gdje smo zatekli učenika 6. razreda osnovne škole Eugena Kvaternika Ivana Jovovića, koji nam otkriva svoj cilj. Prodati knjige pa za to kupiti te novce nove knjige za iduću školsku godinu, to jest ovu. Rabljeni udžbenici su u odnosu na nove i do 70% jeftiniji. Neki su odlično očuvani, tako da se kupnja više nego isplati. Dakle, za koji iznos se može doći do kompletnih udžbenika? Pa recimo negdje ako su udžbenici, ne znam, nekakav komplet 600 kuna, 700 vi možete za 300, 350, naravno ako ih onaj ko prodaje ima. Ljudi se cjenkaju, uopće nije problem i uvijek se spusti cijena, tako da nije problem to. Znači ako je nešto malo pošarano, već cijena leti dolje? Naravno, to je onda po 10-20 kuna su te radne bilježnice i udžbenice. Do kompleta knjiga pokušava doći i Mihaela Dolić, odlična učenica koja petice skuplja čitajući baš iz rabljenih udžbenika. Sve isto kao i u novim udžbenicima. Samo treba učiti? Da, to je nevažno. A što najviše veseli njezinu majku, koja uz odlikašicu ima i znatnu financijsku uštedu. Jeste sve uspjeli kompletirati na ovaj način? Jesam, da. I koliko ćete uštedjeti? Pa više od pola, da. Znači, isplati se ovdje doći i kupiti starije knjige. Da, imam blizance, znači trebam dva kompleta, izašlo bi me 3000 kuna, ovako ću 700 kuna me dođu radne i po 300 udžbenici, znači isplati se. Dolić smatra da bi škole trebale kupovati knjige koje će kao rabljene koristiti nekoliko generacija djece. Ja sam čak za onu opciju da škola kupi pa 4 godine ima udžbenike, a roditelji samo radne bilježnice, bilo bi super. Ali nema interesa uopće da bi škole, znači, uzimale udžbenike za svoje učenike koje vrijede 4 godine. Ne? Na prostoru tržnog centra grad Velika Gorica već 3. godinu organizira razmjenu udžbenika za osnovne i srednje škole. Knjige možete kupiti, prodati ili razmijeniti do subote 31. kolovoza.